Glava 28. Tada Izak dozva Jakova i blagoslovi ga i zapovjedi mu i reče: Nemoj da se oženiš kojom između kćeri Hananejskih. Ustani i idi u Padan Aram, u dom Batuela, oca matere svoje, i odande se oženi između kćeri Labana, ujaka svojega. A Bog svemogući da te blagoslovi i da ti da veliku porodicu i umnožite, da od tebe postane mnoštvo naroda. I da ti da blagoslov Abramov, tebi i sjemenu tvojemu s tobom, da naslijediš zemlju u kojoj si došljak, koju Bog dade Abramu. Tako opravi Izak Jakova, a on pođe u Padan Aram, k Labanu, sinu Batuela Sirina, bratu Rebeke matere Jakovljeve i Ezavove. A Ezav vidje gdje Izak blagoslovi Jakova i opravi ga u Padan Aram da se odande oženi, i gdje blagosiljajući ga zapovjedi mu i reče: Nemoj da se oženiš kojom između kćeri Hananejskih. I gdje Jakov posluša oca svojega i mater svoju i otide u Padan Aram. I vidje Ezav da kćeri Hananejske nijesu po volji Izaku ocu njegovu. Pa otide Ezav k Izmajelu i uze za ženu preko žena svojih Mahaletu, kćer Izmajela sina Abramova, sestru Nabajotovu. A Jakov odide od Bersabeje idući u Haran. I dođe na jedno mjesto i ondje zanoči, jer sunce bješe zašlo, i uze kamen na onom mjestu i metnu ga sebi pod glavu i zaspa na onom mjestu. I usni, a to ljestve stajahu na zemlji, a vrhom ticahu u nebo, i gle, anđeli Božji po njima se penjahu i slažahu. I gle, na vrhu stajaše Gospod i reče: Ja sam Gospod Bog Abrama oca tvojega i Bog Izakov. Tu zemlju na kojoj spavaš tebi ću dati i sjemenu tvojemu. I sjemena će tvojega biti kao praha na zemlji, te ćeš se raširiti na zapad i na istok i na sjever i na jug, i svi narodi na zemlji blagoslovit će se u tebi i sjemenu tvojem. I evo, ja sam s tobom i čuvat ću te kuda god pođeš i dovešću te natrag u ovu zemlju, jer te neću ostaviti dokle god ne učinim što ti rekoh. A kad se Jakov probudi odasna, reče: Za cijelo je Gospod na ovom mjestu, a ja ne znah. I uplaši se i reče: Kako je strašno mjesto ovo! Ovdje je doista kuća Božja i ovo su vrata nebeska. I usta Jakov u rano jutro i uze kamen što bješe metnuo sebi pod glavu i utvrdi ga za spomen i preli ga uljem. I prozva ovo mjesto Betel, a pređe bješe ime onome gradu Luza. I učini Jakov zavjet govoreći: Ako Bog bude sa mnom i sačuva me na putu kojim idem i da mi hljeba da jedem i odjela da se oblačim, i ako se vratim na miru u dom oca svojega, Gospod će mi biti Bog. A kamen ovaj koji utvrdih za spomen bit će dom Božji, i što mi god daš, od svega